Dragi gledatelji, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju SUM TV. Naš današnji gost je Mario Jakovljević, student druge godine novinarstva i bivši nogometaš NK Tomislava. Dragi Mario, hvala ti što si došao u našu današnju emisiju. Hvala vama na poziv. Evo za početak, obratite, odakle nam dolazite i nešto više o vama. Pa evo, znači, kao što ste već rekli, ja sam Mario Jakovljević, imam 20 godina, dolazim iz Tomislavgrada. Bivši sam igrač HNK Tomislava, nažalost zbog povrede koljena nisam mogao nastaviti svoju karijeru. Kako ste došli na ideju da upišete studij novinarstva? Što vas je najviše privuklo? Što se tiče mog odabira fakulteta novinarstva, jako sam vezan za sport, cijeli život sam u nogometu, jednostavno tako sam došao na ideju da upišem novinarstvo i naravno želim se opredijeliti za sportskog novinara. Što vas najviše zanima vezano za novinarstvo? Koji dio posla, kao komentator ili kao... Pa prije svega najviše što bi ja želio biti je kolumnista i također komentator je jedna od opcija, zašto ne? Tko vam je uzor ovako što se tiče od novinara sportske? Pa nemam baš sada nekih uzora, mogu reći nečiji rad koji pratim, to bi možda bio Viki Ivanović, Marko Šapit. Kako ste zadovoljni sami studiranjem i životom u Mostaru? Pa, mogu reći da je život u Mostaru jako, jako dobar. Što se tiče faksa, svima preporučam da studiraju na sveučilištu u Mostaru, Filozofski fakultet. Kao što sam rekao, sam riječ hvale imam kako za Mostar, tako i za fakultet. S koliko godina ste se počeli baviti nogometom i kako je to sve krenjalo od NK Tomislava pa nadalje? Pa, s nogometom sam krenuo prilično kasno u četvrtom razredu. Kao što sam rekao, već otprije sam imao problema sa koljenom, pa me to sputavalo. Znači, krenuo sam u četvrtom razredu osnovne škole. Već tu su počeli problemi sa koljenom gdje sam u relativno kratkom roku morao prestati, gdje je bila jedna operacija. Nakon toga vraćam se opet. U osmom razredu moram raditi drugu operaciju i poslije sam se vratio ponovno, no to više nije bilo to. Rekao sam sebi da moram prestati radi svog dobra i eto, na kraju odlučujem se studirati novinarstvo, što se na kraju pokazio jako dobrim potezom. Nakon toliko teških ozljeda, vidite li se možda u budućnosti negdje u nogometu, možda nešto u klubu ili... Ne. Možda eventualno kao sportski direktor, ali o tom potom. Kako su vaši daljnji planovi i ambicije što se tiče novinarstva i... Pa, prije svega želim završiti 5 godina fakulteta, naravno. Pa, poslije, ne znam, ovisi što život nosi i naravno volio bih raditi u struci, ali ako ne, Bože moj, takav je život. I za kraj, što bi poručili mladim igračima i studentima? Pa, mladim igračima, ne odustajte od svojih snova, slijedite svoje snove. A studentima, šta ja znam, studentima novinarstva koji će tek postati, želim sretno, uspješno studiranje. Mario, hvala vam što ste bili gost naše emisije i puno sreće u nastavku. Hvala vama na pozivu. Dragi gledateljice i gledatelji, došli smo do kraja naše današnje emisije. Do idućega susreta, lijep pozdrav.